Naš najpoznatiji borac Mirko Filipović spas za koljeničnu hrskavicu nakon brojnih neuspješnih skupih metoda među prvima je pronašao u matičnim stanicama. Ja sam to ponovio prije otprilike godinu dana, fenomenalno se osjećam, opet trči normalno, ne puni se koljeno tekućinom. Ja ću to opet ponoviti. Ispred stroža se svake 2 godine raditi i s time se morao, pomirio sam se da to radim i to je super. Znači to zamjenjuje praktički, de facto mi to zamijeni nekakvu ugradnju umjetne hrskavice, umjetno koljeno bilo šta. Matične stanice vade se iz unutarnjeg dijela trbuha, pročišćavaju i direktno apliciraju u koljeno. Zahvat traje 45 minuta i nakon 2 sata pacijent može kući. 85% tih pacijenata godinu dana nakon aplikacije mezihimalnih matičnih stanica se osjeća izvrsno. Vratilo se normalnim aktivnostima, pola njih je i u sportu. Nemojte zaboraviti da su to svi pacijenti koji su bili kandidati za protezu. A proteza ima vijek trajanja. Ponovna ugradnja zahtjevna je i rizična. Učinak matičnih stanica traje najmanje 2 godine. Dokazano je da je u 85% ljudi i nakon 2 godine, ne samo da je usporenje, nego imamo povećanje kvalitete hrskavice, izrazito je bitno. I zbog toga mislim da je ovo veliki pomak u liječenju artroza i smjer kud bi trebala personalizirana i regenerativna medicina ići. Umjetni zglobovi će se ugrađivati i dalje. I to je nešto što nam je ostaje i dalje kao metoda liječenja. Međutim, jako sam sretan što smo na ovaj način dobili još jedno oružje kojima se možemo boriti protiv bolesti. Kruna je to rada ovih pionira personalizirane medicine. Učinak se prati i provjerava magnetskom rezonancijom. Infekcija nema. Nama je, bez obzira na sav znanstveni doprinos koje je naša mala bolnica i naša mala država dala ovim istraživanjem znanstvenoj zajednici, nama je prvi cilj bio uspjeh, odnosno liječenje naših pacijenata. Ovo je sve dio hrvatske pameti, hrvatskog znanja i svjedočimo da Hrvatska može. I ne samo da njihovi rezultati mijenjaju pristup u liječenju osteoartritisa, cilj je ovog tima od stanične terapije i regenerativne medicine doći do proizvodnje organa iz vlastitih stanica.